a onda ako se dobre volje mi recite, da kažete o mom odgovoru. Dobro, možda se do tijela dana ću uspjeti. Ma joj, to je budete, nijek ima odgovoru. Ovo je tu trebalo pošire ovom da pogledaju u mojim puticama. Putic, ne, ova. Danas imam čast predstaviti ovdje najmlađe Vukovarce koji nam dolaze iz igraonice Špansko sa predstavom Kad zaigra malo srce Slavonije. Hvala te da je riječ Ani. Ovako, netko od vas je prvi put ovdje i željela sam da upoznate naše prave domaćine ispred multimedijalnog ženskog centra. Predstavila se Đurđa Miklerušić, a mi smo Jasminka Jurić i ja voditelji ovog programa koji se odnosi i u vezi sa Vukovarcima. Vodimo ovaj klub Vukovaraca, želimo osmisliti taj program sa nekim lijepim sadržajima i evo jako sam zahvalna svima onima koji su ujedno i publika i podrška ovakvim sadržajima i evo jako mi je drago što ćemo danas pozdraviti male Vukovarce o njihovom sadržaju. Da ne govorim, traje 20 minuta, jako smo ljubki, a nakon toga ćemo se evo družiti s tim da posebno pozdravljam među nama, pozvali smo i odazvala se gospođa, evo Monik Gajard, žena našeg veleposlanika iz Francuske. I posebno mi je drago, za mene je to prvi kontakt sa gospođom, a sa Vukovarcima i Španskog, to je jedan od susreta. Pa je jako lijepo da... da se razumijemo srcem i da smo u stanju ovako nešto da si međusobno doživimo. Jednu lijepu podršku. Isto tako, jako mi je drago da se odazvala gospođa Terezija Bognar, jedna vrlo poznata dječja spisateljica poezije, a možda nama starijima još poznatija kao autor pjesama za Slavoniju. Mnogo kičinih pjesama, da ne nabrajam ostale pjevače, pjevaju pjesme sa tekstom gospođe Terezije Bognar, a ovdje ova djeca će recitirati dvije pjesme, a i sama autorica je ovdje i poklonit će nam dvije svoje pjesme iz jedne novije zbirke. I evo želim da je zaista srdačno pozdravimo. E sad, da ja dalje ne duljim, svima hvala što ste se odazvali i što smo ovako jedna zgodna, simpatična publika, a još simpatičniji su nam ovdje izvođači i svima će vam biti lijepo. Evo, da započne ovaj program. Kad zaigra pusta Slavonija, pod njima se zemljica uvija. Došla dika na Dunav pa viče, Borovčani divojke vas diče, Vukovarci, alaj vjera momci. Slavonija, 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 Slavonija.
na tamo. Dođi do ovoga. Kuda? Front. Dobar dan želimo. Prvo. Dobar dan. Drugo, na početku vas molimo, glumice su nam se od subote do ponedjeljka raspodijelile. Pa su isprehlađivali, pa su noseći otkazali, pa sad kome smo malo skinuli temperaturu, oni su došli. Pa tako da imamo danas i glumce početnike, molim. Bravo! Mi jesmo za ove 4 godine promijenili puno gostiju, ali vjerujte, uzbuđenje je uvijek novo. I prostor je ovdje nov, jer mi se teško odvajamo od naših baraka. Barake su, ali su nam ipak drage i tople. I prema tome nemojte zamjeriti, ako se malo pogubimo. Malo ćete ovako uprostiti i sve. Hvala vam lijepo. Opet sam pogriješila, Darinka nam je njihova draga teta i teta Zlata. Teta Zlata. I jedan je pljesak za... Ne, ne, onako kako smo se dogovorili. Strogo ćemo onda lijepo. Suncokrete. U Slavoni kod moga djeda najljepše zore bude. Snopovi sunca na licu, to sam prilivali ti bude. Lijepo ti je, rano umraniti, lijepo ti je, rano umraniti. Prezorje, kasa ujpoje, u prezorje, Slavuj kliče, haj na vodu, milče, slavuj kliče, haj na vodu, milče. Koliko ti da?
4000 godina ima. 4000 godina, reko, čekali su da im dođem kao gost, da pomilujem travu koja se ljuljala nad njima. Thank you.
Thank you.
stane lijepo, upadne svoju djevojicu, svoju djencericu. Ja nema tu. No, izgubila. Ja da imam, ja straši. Ovoga. Kad zaigra. Malo srce Slavonije, tad se pjesma i snijeg čuje. Slavonijo, nek ti ime pjaje, čuvat ćemo tvoje običaje. Hvala vam. Kaka moga tambura se čuje, dok počiva selo, pečari su budni, pa žice njene do svitanja bruje. Opojni miris oko krušne peći, jutrom se širi i smiruje glad. Iz mrve toplog i mirisnog kruha, neki novi život smiješi nam se mlad. Ja volim svoju rodnu Slavoniju i vrijednu čeljad dobročudna duha. Kroz vene mi teče, pa joj kažem hvala za zlatno zrnje, za koricu kruha. Nova druga, sa puno optimizma da se uskoro vraćamo u Vukovar. Zove se Vukovaru, srećo dobar dan, a nju je na Vinkovačkim jesenima naš Branko Uvodić pročitao. Možda ste i čuli, sad će izaći u taj novo. Vukovaru, srećo, dobar dan. Sa istoka zlati novi dan, pa se smije, pa je radostan. Danas mogu vino piti, na Dunavu plavom biti, tebi grade reći, dobar dan. Kazali su da ti rana sja, kao niska zlatnih dukata, da ti crna zemlja diše, mada tebe nema više, Vukovaru, tugo, dobar dan. Ma ne laže rana koja si ja, ne lažu ni moja oka dva. Iz daleka ti se smiješiš, ranjenu mi dušu tješiš, Vukovaru mili, dobar dan. Dolaze ti tamburaši svi i bečari tvoji slavonski, nek se ori sve ravnice kada žice tamburice kažu tebi grade, dobar dan. Donosim ti barjak hrvatski, po njem ćeš me grade poznati. Dolazim ti stari dome, jer sam opet svoj na svome. Vukovaru, srećo, dobar dan. Evo, neke divne riječi sigurno će nam i ovaj puta uputiti Marija Smek, gospođa Marija Smek, pa poslušajmo. A zamolila bi ovog našeg novinara da imamo jedan zajednički snimak publike. Već sam joj napravio snimku. Neće da već poznaju,
znate da je uvek ovako, u ovakvoj prilici nešto napišem. Gospođo Guba, ja nisam pjesnik. Nemojte biti jako strogi kritičari. Ja čisto onako, na licu mjesta, na brzinu. Posvetila sam našoj dječici koju ste upravo gledali. Slavonska zemlja zlačena, zašto si tako ponosna? Tvoja nam crna zemljica daruje ražnu pšenicu, Bogom blagoslovljenu gnusnu mrvicu. Nisam ja zato ponosna što rađam zrna zlačena, gledajte ovu dječicu, gledajte ove anđele, što običaj naše ne zaboraviše i svaku slavonsku nam napraviše. Svako li ti što sad su djeca anđeli slavonsku dušu prikazuju i kruh nam svakdašnji blagosivaju. Zato sam tako ponosna, zato sam tako uznosna, jer čovjek moj, Slavonac taj, čuva svoj vjekovni odgoj. Zato mi zemlja je rodna, zato mi polja zlađena, zato mi dječica slađena i Bogu posvećena. To je naša dječica. Među nama je isto već poznata naša pjesnikinja iz Vrba naselja, Slavica Crnjac, pa i ona će nam već nekako pomijeti ovakvim. Kao i svakom prilazim. Da, pjesma koju ću vam danas recitirati zove se Kao i sve Vukovar, suza za Vukovar. Jednom u prolazu gatara stara htjede mi reći sudbinu iz dlana, ako joj kažem prvo slovo imena svoga i kojega sam rođena dana. Rekoh joj, ime mi počinje slovom V, kao Vukovar, kao Vučedo, kao vrbe vukovarske, kao Vuka, a rađala sam se uvijek kad je Dunavom zaplivala štuka. No pusti mene, gataro stara, i kaži brzo, što je s nestalima iz Vukovara? Ima li živi? Gdje li su sada? I da li će biti Vukovara grada? Između nas tišina. Ne kremice u oči je gledah i suzu pusti gatara stara. Problijedivši, promrmlja tiho. Oprosti, gospođo, oprosti, ne vidim ništa. Suza je sve što imam za nesretne ljude iz Vukovara. Evo, moći ćemo se sad dalje družiti uz onaj svadbarski stol. Djeca će uskoro otići, mi ćemo imati malo više i prostora, dokle će malo pušači isto imati prilike da se druže u ovoj prostoriji gdje je tu kuhinja, pa ćemo zajedno popiti sok, kavu i međusobno se ljepše i zgodno upoznati. Pa još jedan put svima najljepša hvala što ste došli i uveličali ovaj dan. Pero, ahí está.